prvo, prije svega, Zlatko Dalić i dalje zapravo oduševljava sa svojom realnošću, prisebnošću, ali sa svojom iskrenošću. Pa naravno, on je takav kakav je i on ne prodaje tu nekakve prazne priče. On je to, kakav ga mi vidimo ovdje, on je takav. Ja ga doista mogu reći da ga poznam, ali privatno da ga poznamo. Privatno, znači izvan nogometnog igrališta. On je takav kakav je. S njim se može fino pričati, ugodno, uvijek će sve reći, odgovorit će na sva moguća pitanja, uvijek će biti dostupan. Nije nekakav lik koji ono, uživa sam u sebi i svome egu. Ne. Normalan čovjek. Najnormalniji čovjek. Mi moramo vidjeti drvo od šume. Dakle, Zlatko Dalić je normalan čovjek. A zamislite, mi cijelo vrijeme pričamo kako je to čudo. To govori u prilog kako je... Tako druge je, stvari. Tako je, na neke ja druge kriterije. Sad dođe jedan normalan čovjek, normalna osoba, zdrav, pošten, kvalitetan Hrvat. I sad mi to veličamo. Naravno, takvi je trebali biti velika većina, ali obzirom kakva iskustva imamo, naravno da pušemo i na hladno, pogotovo mi s ove strane ekrana smo sretni da imamo jednu takvu osobu na ovako važnoj, pa i društvenoj poziciji. Ne, Marko, to je ovako, ne, to je, recimo, uloga izbornika u životu jedne zemlje, osobit nogomet reprezentacije, naravno, izbornika, je iznimno velika. Nas je malo, mi smo mala zemlja. A nogomet volimo beskrajno. I sad njegova komunikacija izbornika sa najvažnijim ljudima, ljudima koji će prenijeti sve to javnosti, pa ona mora biti najbolja na svijetu. Pa mi smo svojedobno Širu Blaževića mogli zvati u ponoć i u jedan ujutro i on bi spremno odgovarao na sva naša pitanja. Ja čak mislim da to nije dobro. Ali to nismo iskorištavali. Ja čak mislim da to nije dobro. Ali ajde, sad kad vidim da ste raspoloženi, pa možemo malo i proširiti priču. Mislim, nema tu neke velike filozofije, Joško. Ako ćemo uspoređivati reprezentativni i klubski nogomet, odnosno izbornika sa nekim klubskim trenerom, daleko veći utjecaj ima čovjek koji je na klubskoj razini. I zato taj klubski nogomet je na neki način i kompliciraniji i složeniji, ali u konačnici vjerojatno i kvalitetniji. Reprezentativni za sebe vuče neke druge stvari, možda kvaliteta nije takva, ali tu igraju države. I to privlači još jednu posebnu navijačku emociju i sve skupa što vuče to za sobom. I te emocije znaju otići u, naravno, u ekstreme, od gore do dolje za čas. Ali ovdje imamo jednog čovjeka koji od početka vrti jedno te istu priču i ništa se ne mijenja. Ni nakon Ukrajine, ni Grčke, ni Perua, ni Meksika, ni ovog, ni ovog. I sada stalno je sve isto. I to je, što ste rekli, trebalo biti normalno, ali nije. Da. I zato se i dalje mi čudi. Pa naravno, on ne vrti priču, nego on je to što jest. On je autentičan. Dakle, Zlatko Dalić je takva osoba i kad gubi i kad pobjeđuje. To je ono što bi trebali težiti da budemo svi. Ne samo u nogometu, nego općenito u društvu. Prema tome, šta god se dogodilo, ja znam da će on sa svojim momcima, ovo što si rekao, puno je lakše u klubu stvarati nekakve automatizme i momčadski duh. Imaš više vremena, to je tako je. S druge strane, ona reprezentacija koja se najviše približi nekakvom momčadskom duhu, odnosno kvaliteti momčadske igre na tom nivou, će biti uspješnija. Prema tome, ja sam siguran da će oni dati sve od sebe. A isto tako, ja dobro znam koliko faktora utječe na konačan rezultat, pogotovo u jednoj utakmici. Dobro, da sad malo pojednostavnimo, hoćemo mi dobiti u Dansku ili... Pa malo prije si ti rekao da ćemo biti u finalu, nemoj sad mene gurat negdje. Ja sam uvijek optimist, ja kad vidim ovakav duh, a znam kakvi su naši igrači, kakve su individualne klase, vidim kako su se saživili sa svojim stožerom, sa svojim izbornikom. Ako Bog da, uz malo sreće. Pa i gledamo večeras Brazil, kako se muči. Gledamo Njemačku koja leti već sa Lufthansom kući, jel? Pa naravno da sve to, kad zbrojimo, da je naš optimizam sve jači, ali trebamo biti ponizni i skromni. Jedna od dobrih ovih fora je da će se vratiti sa onim low cost. Antone, vaš kratak pogled prema Danskoj. Idemo i dalje. Stara priča. Utakmica po utakmica s optimizmom i pozitivom. Danska je vrlo nezgodna reprezentacija. Odnosno, ima li neka priča već?